Sigurno. A muslimana? Ima li muslimana? Bio je krenuo u Bjelovu. Došao si ovdje ubijati za ideale Tuđmana. Što da ti nešto išli? 20 godina sam radio, živio i sve što sam stekao, sve ste mi uništili. Ja ću biti taj koji vam to oprostiti neću. Znaš zašto? Zato što su vaši djedovi u Jasenovcu naše hiljade oskrnavili, a vi ste došli da ubijete i njihove ulice. Za kakve ideale se vi bojite? Mi smo ti koji osiguramo vam i nas zajednički život i svim onim Hrvatima koji ovdje žive, koji su pošteni. A ostali bi živi, a ko vas ne utjerao? Zar niste mogli naći izlaza ili preko granice ili negdje? Nek da dođete ovdje ubijeti. Kako oružje? Uzete niste pitali. Kako oružje ima? Tako. Jel divna pušta? Znam, nijedan nije pušta. Koji je pušta? Nijedan nije